Biblija kaže da je prvog čovjeka, Adama, Bog stvorio savršenog, bez grijeha. Adam je mogao jesti sa svakog drveta u Edenskom vrtu, osim s jednog. Bog mu je dao jednostavnu zapovjed da ne jede s tog drveta. To je drvo bilo simbol Božjeg prava da određuje što je dobro, a što zlo. Dok je god Adam bio poslušan Jehovi, imao je priliku živjeti vječno u raju na zemlji. Ali Adam nije cijenio sve dobro što je Bog učinio za njega. Odlučio je biti neposlušan Bogu. Zato je izgubio priliku da živi vječno. Njegova odluka nije utjecala samo na njega. Svi njegovi potomci naslijedili su grijeh i smrt. Ljudi se nisu mogli sami osloboditi grijeha i smrti. Trebali su nekoga ko će ih izbaviti. Zato je Jehova učinio čudo i omogućio da se jedan njegov savršeni duhovni sin rodi na zemlji kao čovjek. Isus je bio savršen čovjek, baš kao i Adam. No za razliku od Adama, Isus je ostao poslušan Bogu. Zahvaljujući tome, svoj je život mogao dati kao otkupninu za mnoge. No kako smrt jednog čovjeka može koristiti cijelom ljudskom rodu? Zamislimo da direktor neke velike tvornice pokrade svoju firmu. Toga tvornica bankrotira i mora se zatvoriti. Radnici ostanu bez posla i ne mogu plaćati račune. Mnogi ispaštaju zbog nepoštenja jednog čovjeka. No neki dobar i velikodušan čovjek smiluje se tim jadnim radnicima. Otplati čitav dug i ponovno otvori tvornicu. Otplaćivanjem jednog duga pomogao je svim radnicima i njihovim obiteljima. Adam je nalik tom nepoštenom čovjeku. Kad se pobunio, na svoju je djecu prenio velik dug, to jest grijeh. Isus je nalik onom velikodušnom čovjeku. Kad je umro kao savršen čovjek, otplatio je naš dug, oslobodio nas grijeha i omogućio nam vječni život.